Jedan od najgledanijih talijanskih filmova Potpuni stranci redatelja Paola Genovesea, snimljen 2016. koji je prošle godine ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao film s najvećim brojem snimljenih remake-ova u povijesti kinematografije, od večeras je na kazališnim daskama Lude kuće. Glumac i redatelj René Bitorarac poručuje sa svojom ekipom publici: ne pokušavajte ovo u svojim domovima. Grupa prijatelja okuplja se u vrtu jednog građanskog doma s krasnim pogledom na rijetku pomlačinu mjeseca. Uz večeru i piće odlučuju igrati neobičnu igru. Izvaditi mobitele na stol, sve pozive stavljati na zvučnik, a poruke i mailove čitati na glas. I tako svašta izlazi na vidjelo. To je jedna onak fina ekipica koja je došla na večericu, recimo negdje kad bi bio Zagreb, ali to se ne spominje. Bila bi recimo podsljemenska zona sa pogledom na grad. Imaju bazen u drugom dvorištu, to se ne vidi, bazen nikad nije stao na pozornicu. Svi naši likovi imaju tajne koje vjerojatno svako od nas u našem privatnom životu negdje ima. Mogu samo reći da se možda radi o nekim malim bijelim lažima koje će se otkriti tijekom komada. I kako radnja odmiče, tenzije rastu. Komična drama Potpuni stranci ima čak 18 filmskih remake-ova diljem svijeta, a René Bitorarac adaptirao je i režirao prvu našu kazališnu verziju. Osvježili smo onako na način da ni onima koji su gledali film ovoga neće biti dosadno. Svi likovi jesu univerzalni, naravno, u tom komadu, zato je toliki interes i je po cijelom svijetu, ali nekako uvijek postoje one nijanse gdje je nešto prepoznatljivo više talijansko, francusko, odnosno u našem slučaju više hrvatsko. A o kakvim je nijansama riječi, kako se sve odigralo, provjerite u Ludoj kući, jedinom našem kazalištu koje je uspjelo otkupiti prava na ovaj izniman scenarij.